28. svibanj 2005. godine. Hajduk je upravo pobijedio Varteks na Poljudu s visokih 6-0 i tako osvojio svoj šesti naslov prvaka Hrvatske nogometne lige. Trener Hajduka tada je bio Igor Štimac, koji se kao sportski direktor sam postavio na to mjesto nakon što je smijenjen Blaž Slišković u travnju nakon domaćeg remija protiv Rijeke. Na suprotnoj strani, na klupi Varteksa, bio je Miroslav Ćiro Blažević. Hajduk je u konačnici ligu osvojio smršavih 56 bodova, dva više od drugoplasiranog Intera. Tada je bilo jasno da će Štimac biti trener samo do kraja sezone, a potom će se opet vratiti na svoju funkciju sportskog direktora. U medijima se jako puno nagađalo tko bi mogao biti novi trener kluba, a posebno je zvonilo ime Ćire Blaževića. To nije moglo proći nezamijećeno i među navijačima koji su bili podijeljeni po tom pitanju, pa je i na toj posljednjoj utakmici sezone dio Poljuda skandirao Ćiri, a dio mu je zviždao, te je izvješen i veliki transparent Ćiro odjebi od Hajduka. Način na koji je Ćiro predstavljen kao trener Hajduka bio je jako neobičajen, pa možemo reći i neđentlmenski. Nakon Hajdukove pobjede protiv Varteksa, u studiju HRT-a na Poljudu su sjedili Branko Grgić, Igor Štimac, Hrvoje Vejić i Ćiro Blažević. I upravo je ondje sam Ćiro obznanio da je novi trener Hajduka. To je pokrenulo špekulacije da je Varteks pustio utakmicu Hajduku, no Ćiro je odmah odbacio te špekulacije, a u njegovu obranu su stali Grgić i Štimac. Odmah nakon toga je održana i pres konferencija i već u svojim prvim minutama na poziciji trenera Hajduka Ćiro je započeo s vrlo slatkorječivim izjavama. Nisu niti ostali dužnosnici kluba zaostajali za njim. Može dva puta, naime drugi put osvojiti titulu. Zamisli sad u kakvoj sam ja zadaći i hipoteci, ja moram treći put. Što je uistinu jedan, u svakom slučaju imperativ, ali jedna hipoteka za jednog trenera kao što sam ja, i sve drugo bi naravno bio promašan. Kako sam svjesan toga, na poslu sam trebamo baciti već sutra, jer nažalost i suviše kratak period. Novi trener Hajduka, Miroslav Ćiro Blažević, da čujem malo o tome. Pa treba čestitati predsjedniku Grgiću i upravi Hajduka što je odlučno zakoračila u jednu novu epohu ovoga kluba, što se odlučila za čovjeka kojeg ja najbolje poznajem od svih njih, u kojeg sam uvjeren da će ne samo pružiti navijačima ono što oni žele od Hajduka, a to je jedna agresivna, jedna igra puna dišpeta, jedna igra koja će biti karakteristična, osebujna, maštovita i bogata nogometom, nego ono najvažnije što jedino on može napraviti. Ujediniti ponovo sve navijače Hajduka, bez obzira što su neki osporavali, ali su bili u velikoj, velikoj manjini danas od onih koji priželjkuju njega ovdje. Prema tome, mislim da su oni presudili danas o tome ko će biti novi trener Hajduka. Sada ste na potezu opet vi, Hajduk i Torcida, jasno u Ligi prvaka, to je velika želja, veliki san navijača Hajduka. Pa i Hajduk, odnosno mi koji smo tu, klub cijeli zajedno sa navijačima mora ići dalje, mora odlučno zakoračiti ovaj korak, ne smijemo dozvoliti da nas bilo kakva sad podmetanja ometu u vrlo kratkom razdoblju koje možemo i moramo iskoristiti da bi stvorili momčad koja će nam dati nadu da možemo u Europi nešto napraviti. Igore, još jedan put sve čestitke. Hvala lijepo. Svoja mišljenja o novom trenerskom izboru su davali i drugi treneri koji su u prošlosti vodili Hajduk. Zoran Vulić je izjavio da je Ćiro najbolji izbor ako se gleda ime i spektakl, no da je idealno rješenje za Hajduk što se tiče budućnosti Branko Karačić. Tomislav Ivić podržao je angažiranje Blaževića na klupi Hajduka, dok je Stanko Poklepović izjavio da je Ćirin angažman u Hajduku blamaža. Iz kluba se najavljivala Europa, minimalno skupine Kupa UEFA. Međutim, ubrzo je postalo jasno da neće biti ništa od toga jer jednostavno nema novca za pojačanja. Teško je bilo očekivati od momčadi koja je jedva osvojila naslov prvaka pokraj Intera i Zaprešića da može biti konkurentna u europskim okvirima. Uz to trebamo nadodati da je klub napustio jedan od stupova ekipe, Ivan Leko, te uz njega još Almir Turković, Natko Rački i Krunoslav Lovrek. No Ćiro se nije dao smesti. Uoči početka priprema ustvrdio je da Hajduk nema novca, no ima njega, Ćiru.
a atmosferu je dodatno podgrijao rekavši da želi Liverpool u drugom pretkolu Lige prvaka i poručio je da će zgaziti Liverpool. No, ždrijeb nije Hajduku dodijelio Liverpool, već Debrecen. Na pripremama je Čiro pokušavao održati sebi svojstvenu atmosferu u momčadi, tako da je na prvom treningu potjerao Munjoza jer je kasnio, Niki Kranjčaru je zapovjedio da se ošiša, a u klupskom autobusu je zabranio glazbu. Uz prije nabrojane odlaske, svi su ostali šokirani 12. srpnja, nekoliko dana uoči početka nove sezone 2005-2006, kada je kapetan kluba Hrvoje Vejić objavio da odlazi iz kluba zbog neriješenih dugovanja. Čiro je ostao šokiran jer je za Vejićev zahtjev za raskidom ugovora saznao preko medija. Iz kluba su smirivali situaciju te najavljivali da je puni fokus na Superkupu protiv Rijeke. Novim kapetanom imenovan je Vlatko Đolonga. Što je s pojačanjima? Tog ljeta se šuškalo da će u Hajduk doći Mario Carević, Stipe Pletikosa, pa čak se spominjalo ime i Darija Srne. No ništa od toga nije bilo. U Hajduk je uoči nove sezone pristigao iz Varteksa Goran Granić, a Čiro je prvoj momčadi odlučio priključiti mladiće Krešimira Makarina i Josipa Čutuka. Uz to odlučio je revitalizirati veterana Nenada Praliju, koji tijekom čitavog proljetnog dijela protekle sezone nije upisao nastup. Dakle, uoči Superkupa protiv Rijeke, Hajduk je ostao bez iznimno važnih igrača u svim linijama, a nije dovedena niti jedna adekvatna zamjena. Svakome imalo razumnom je bilo jasno da stvari ne idu u dobrom smjeru, no sve je stavljeno pod tepih. A ako u miks dodamo i Čirine euforične izjave na pripremama, onda dolazimo do toga da su navijači uhvaćeni u zamku očekivanja velikog rezultata. 15. srpnja je Hajduk otvorio novu sezonu osvojivši Superkup protiv Rijeke pred oko 15.000 gledatelja na Poljudu. Pogodak odluke zabio je Niko Kranjčar u 103. minuti. Čiro je u svom debiju odmah ubilježio trofej. Unatoč svemu, bio je to ipak dobar početak sezone za njega i Hajduk. 20. srpnja otvoreno je prvenstvo pred 10.000 ljudi na Poljudu. Hajduk je ugostio Osijek i na zaista dominantan način pobjedio 6-0. Hajduk je igrao lijepo, pa čak i atraktivno. Čiro je ovom utakmicom uspio nakratko pridobiti navijački puk u sebe, ali to je trajalo punih 7 dana kada je u Mađarskoj slijedio hladan tuš. Uoči utakmice nestalo je bombastičnih izjava, Čiro je poručio da je glavni cilj Debrecenu zabiti gol, a ne bi bio nesretan niti s minimalnim porazom. Još oprezniji je bio Dragan Blatnjak, koji je izjavio da momčadi fali iskustva, no imaju trenera Blaževića na klupi, te im je to jaki adut. Tog 27. srpnja Debrecen je nadigrao Hajduk i s lakoćom slavio 3-0. Hajdukova europska nada ugašena je već u drugom pretkolu Lige prvaka. No, već nakon utakmice Čiro je naglasio da vjeruje u čudo na Poljudu. Nakon takvog poraza porastao je medijski pritisak, pa je i sportski direktor Igor Štimac upitan oko Blaževićeve budućnosti na Poljudu ukoliko se ne prođe Debrecen. Štimac je odlučno odgovorio da Čiro ostaje, te da je on u Hajduk doveden da predvodi dugoročan projekt. No, prije uzvratne utakmice protiv Debrecena slijedio je Zagreb na Poljudu u drugom kolu prve HNL. Niko Kranjčar je doveo Hajduk u vodstvo u 4. minuti. Kada se utakmica već bližila kraju, Mario Mandžukić je postigao pogodak za Zagreb u 83. minuti i nakratko šokirao Poljud, međutim već u idućoj minuti Tomislav Bušić vratio je Hajduk u vodstvo. Pobjedu je potvrdio Kranjčar golom iz kaznenog udarca u 93. minuti. 6 bodova iz 2 uvodna kola bila su svojevrsni zalog za optimizam uoči uzvratne utakmice protiv Debrecena. Čiro je na press konferenciji uoči utakmice došao s bijelom krunicom te je zazivao Božju pomoć. No, tog kišnog 3. kolovoza nije bilo nikakvog čuda na Poljudu, nije ni dragi Bog pomogao, naprotiv, Debrecen je napunio Hajdukovu mrežu do vrha i slavio s visokih 0-5. Sve je naopako krenulo već u prvoj minuti kada su gosti zabili gol, te već tada svaka nada za prolaz Hajduka u potpunosti bila ugašena. Nakon ove blamaže, Blažević je ponudio ostavku, a Štimac je izjavio da bi se najradije objesio uz opasku da je Čiro doveden da izvuče maksimum iz ovog kadra, jer Hajduk bolje jednostavno nema. U noćnom sastanku nakon utakmice, predsjednik Branko Grgić odbio je Čirinu ostavku. Za vikend je uslijedio novi udarac kada je Hajduk poražen na gostovanju kod Kamen Ingrada s 2-1.
Iako se znalo još od odlaska Vejića da Hajduk nema kvalitete u obrambenoj liniji, Blažević je tek nakon ovog poraza odlučio javno istupiti i reći da nema kvalitete na stoperskim pozicijama, te je zavapio za pojačanjima uz opasku da će uložiti i vlastiti novac ako je to potrebno. U pranje samoga sebe krenuo je Branko Grgić, koji je izjavio da je hrvatski nogomet puno bliže amaterizmu nego profesionalizmu, te je rekao da je uvjeren da bi Hajduk ispao od Debrecena i da nisu otišli svi ti silni igrači. Uslijedilo je par dana mira do 13. kolovoza, kada je Hajduk u četvrtom kolu sladao Međimurje s 1-0 pogodkom Kranjčara iz kaznenog udarca. No, napretka u igri nije bilo, štoviše Međimurje je na trenutke dominiralo na poljudu. 7 dana kasnije, Hajduk je opet bio bezidejan u porazu u Puli od Pule Staro Češko s 2-0. Crvena lampica se upalila u uredu Igora Štimca, koji je brže bolje želio nekim pojačanjima smiriti užarenu situaciju, jer su se navijači već dobrano okrenuli i protiv njega i protiv Čire, te su tražili njihov odlazak. Štimac je krenuo u pregovore oko angažmana Stipe Pletikose. Dok je Štimac bio u realizaciji tog posla, Hajduk je u 6. kolu u posljednjim minutama izvukao bod protiv Cibalije na Poljudu i remizirao 1-1. Uslijedila je reprezentativna stanka i iščekivanje derbija s Dinamom. 29. kolovoza potvrđen je dolazak Stipe Pletikose na posudbu iz ukrajinskog Šahtara. Osim Pletikose, doveden je Igor Kralevski kao prinova za stoperske pozicije. Iako je Stipe Pletikosa bio neupitno pojačanje za Hajduk, s njegovim dolaskom ništa se nije riješilo jer su i dalje ostale brojne rupe na drugim pozicijama. Branko Grgić je u Sportskim novostima jasno naznačio da iz Hajduka odlaze i Štimac i Blažević ukoliko se izgubi na Maksimiru. No, ubrzo se javio i Igor Štimac, poručivši da on i Čiro ostaju čak i ako se izgubi od Dinama. U oči Dinama i Čiro se vratio svojim osebujnim izjavama. Kazao je za Jutarnji list da zna da na Maksimiru priželjkuju njegov trenerski sprovod, ali da će ih morati ražalostiti jer on neće tu utakmicu izgubiti. Dodatnu podršku mu je dao i Štimac, izjavivši da Čiro ostaje trener do kraja sezone bez obzira na rezultate. Tog 11. rujna pred punim Maksimirom su Dinamo i Hajduk odigrali 0-0, a bliže pobjedi je bio Hajduk. Niko Kranjčar je u 75. minuti pogodio gredu, a po prvi put od početka sezone Hajdukova obrana djelovala je dobro. Naglasimo da je i ovo bila prva Kranjčarova utakmica na Maksimiru od dolaska u Hajduk, tako da je ambijent oko njega u toj utakmici bio izrazito neprijateljski. Nakon utakmice Pletikosa je kroz medije pokušavao dići moral svojoj ekipi, te je naznačio da je ova utakmica prekretnica za Hajdukovu mladu momčad, te je pozvao navijače da u što većem broju dođu podržati Hajduk protiv Rijeke na Poljudu. 17. rujna 2005. godine odigrana je posljednja utakmica u kojoj je Miroslav Ćiro Blažević bio trener Hajduka. Rijeka je na Poljudu pred oko 14.000 gledatelja slavila s 0-1. Da stvar bude gora, Hajduk je u tom susretu zaista bio bolja momčad, no jednostavno lopta nije željela u gol. Nakon utakmice je Branko Grgić imao zaseban sastanak s Blaževićem, a poslije i sa Štimcem. Dan kasnije Čiro je dobio otkaz, a odmah dan nakon je ostavku podnio sportski direktor Igor Štimac. Štimac je za medije izjavio da mu je jako žao što nije dobio mogućnost da s Blaževićem izgura sezonu do kraja, te je poručio kako smatra da su njih dvojica obavili dobar posao. Godinama poslije je tvrdio da je iz kluba otišao zbog miješanja politike u rad kluba. Naime, prema Štimčevim riječima, Čiro je smijenjen jer je tako Branku Grgiću, članu HDZ-a, zapovjedio tadašnji šef stranke Ivo Sanader. Na takav način završila je neuspješna epizoda Miroslava Čire Blaževića u Hajduku. Iza sebe je ostavio osvojen superkup, ali i ogromnu sramotu zbog visokog poraza od Debrecena. U prvenstvu je ostavio Hajduk na 6. mjestu s 11 bodova nakon 8 odigranih kola, te je u tom trenutku Hajduk bio 8 bodova iza prvoplasiranog Dinama. Boja, bila boja je boja, bila boja je najbolja na svijetu i nikom i ne može reći.